odazvali našem pozivu. Ja sam u Zadru, u gradu koji neizmjerno volim. Puno je razloga, znate sami, od mog dijela koji je vezan za sveučilište, od izgradnje školske dvorane. Ako hoćete i forenzičar koji je bio vezan za analizu kostiju Svetog Šimuna. To je bila jedna priča zanimljiva. Međutim, danas je razlog jedan potpuno drugi. I moram vam priznati da do kraja nisam razumio riječi Zorana Milanovića iz 2019. godine kad je rekao sljedeće. Nikada nisam rekao da sam pošten političar. Trebalo je malo vremena da shvatim zapravo što se događa. I mi ovih dana svjedočimo nakon jedne agonije koja traje nekoliko mjeseci vezano za NATO i vezano za sve one probleme gdje je Hrvatska prezentirana u svijetu kao neodlučna, kao država koja ne poštuje svoje saveznike i kao država koja luta. I u jednom trenutku Zoran Milanović unosi nemir među hrvatske građane, podjele, plaši hrvatske obitelji da će djeca odlaziti u Ukrajinu. Ako hoćete, to nikom nije lijepo bilo čuti, ni meni, ni mojoj djeci, nikome. Da bi nakon svih nastojanja, uvjeravanja i činjenica, gdje u niti jednom trenutku ne postoji nikakav dokaz da će bilo ko od hrvatskih ročnika ili časnika ići u ratom zahvaćena područja u Ukrajini, se dogodilo da načelnik glavnog stožera u jednom dokumentu na tri mjesta kaže da je istina zapravo da nikada u nikakvim operacijama neće sudjelovati u Ukrajini hrvatski časnici, da bi u niz drugih razgovora svi sudionici upravo to izgovorili i da bi u konačnici zamjenik glavnog tajnika NATO-a, gospodin Ruge, rekao a priori da niti jedan časnik iz Hrvatske neće sudjelovati u bilo kakvim operacijama u Ukrajini. A onda kad se pokazao dokument gdje vlada sugerira Saboru da se čak ne uzima u razmatranje niti da postoji bilo kakva šansa da će hrvatski časnik ući u Ukrajinu, iako tamo postoje NATO misije od 1994. godine, onda je postalo jasno da je Zoran Milanović iznosio neistine. A meni je postalo jasno da je bio potpuno u pravu sa svojom rečenicom koju je rekao: ja nikada nisam rekao da sam pošten političar. Onda imam i osobno iskustvo koje vrlo jasno kaže sljedeće. U trenutku kad imamo potrebu za istinom veću nego ikada, ja tražim od svih ove države, pa tako i od časnika Hrvatske vojske, da izađu sa istinom, bez straha. Njegova manipulacija u jednom trenutku završava da on čak, ali po znaku upitnika navodi, nije li to možda poziv na neposluh. Sreća u Hrvatskoj postoje mediji. Sreća u Hrvatskoj postoje demokracija i nedugo nakon toga predsjednik Hrvatskog generalskog zbora kaže sljedeće: ne, to nije neposluh. Radi se o univerzalnoj obvezi svih u Republici Hrvatskoj da govore istinu, pa tako i časnika Hrvatske vojske. Bio je ogroman šok za sve, jer u kratkom vremenskom periodu Zoran Milanović je uhvaćen da izgovara neistine i da čini duboku podjelu hrvatskih građana, unosi nemir u našu obitelji, a ako netko treba biti častan i govoriti istinu, to treba biti predsjednik Republike Hrvatske. Što on to čini u tom trenutku? Odmah nakon toga ismijava se i vama i meni i cijeloj državi i radi ceremoniju crvenog tepiha. I kao što reče jedan od novinara, to može raditi samo čovjek koji se osjeća strancem u vlastitoj domovini. Inače, vi znate da je to običaj koji se radi za strane državnike. To je došlo do toga da taj crveni tepih obišao cijeli svijet. Sramota je golema. Ali šteta koja je nanesena unutar grupe naših saveznika u brojnim područjima je nepopravljiva. Ako već govorimo o šteti,
koji Zoran Milanović nanosi Hrvatskoj u inozemstvu, dozvolite mi reći još jednu kratku poruku, a ona je sljedeća. Hrvatska participira u takozvanim trilateralnim susretima. Jedan od najpoznatijih je Slovenija i Austrija, drugi je Slovenija i Italija. Jako dobro znate da godinama niti jedan od tih predsjednika se ne usuđuje organizirati bilo kakav skup zbog nepredvidljivosti i straha kako će se Zoran Milanović ponašati. A onaj zadnji koji je ostao, to je ovaj Brdo, Brioni, 2022. godine Zoran Milanović je osramotio Hrvatsku ponovo, negirao genocid u Srebrenici. A ove godine u Tivtu je direktno govorio protiv euroatlantskih integracija, opirao se odluci Vlade Republike Hrvatske o proglašenju troje osoba persona non grata, među kojima je četnički vojvoda. Još jedan put je nanio nepopravljivu štetu Republici Hrvatskoj. Što imam reći na kraju? Mogu reći da neke ljude možete lagati svo vrijeme. Sve ljude možete lagati neko vrijeme, ali ne možete sve ljude lagati svo vrijeme. Zorane Milanoviću, potrebno je puno lopata da se pokopa istina. Istina je Hrvatskoj potrebna više nego ikada. Istinu mora govoriti predsjednik Republike Hrvatske, a kad je ne govori, onda mora napustiti svoje mjesto, jer sramoti svoj narod i sramoti Hrvatsku u inozemstvu. Hvala vam lijepo, gospodo. Dakle, da je univerzalna obveza i pravo svakog u Republici Hrvatske, pa tako i časnika, da govore istinu. Ovisi koji dan izjavu generala Krešića? Izjavu koja je prisutna svi mediji. Je li vi pozivate, dakle, generale i vojnike? A kome to pada na pamet, draga gospođa? Ali ako vama poziv na istinu predstavlja problem, meni ne. I građanima Republike Hrvatske ne predstavlja poziv. Istina i samo istina. Bez obzira kome se radilo, vama, meni ili bilo ko drugog građana. Hvala lijepo.